Od nas, vladike Petra, blagorodnoj gospodi glavarima i starješinama i svijem Bjelopavlićima i pješivcima, drago pozdravljenje. Eto dođe k mene otac Iguman Mojsej koji mi kaza kako stinjani i ravnolažani i još neki piperi ne hoće ni po koji način za Ilijom Piletićem i za Mušikom Savovijem u Turaka hoditi da se predaju i da sami sebe senđir na vrat stavljaju od kojega su se pomoću Božjom i s velikim trudom i mukom svojom kako ovi jedva oslobodili i počinuli da ne nose ljuti i žestoki Jaram i Senđir na vrat i da ne trpe turske zulume i svako zlo i poroganije od Turakah. Ja čujem da ste vi samo za mjesec danah njima vjeru dali, zato molim najprvo one kojima su braće u Pipere poginule i koji su ranjeni, pa i vas ostale, da ih i vi molite i zakumite, kako što ih i ja s ovim pismom u tri puta i u tri hiljade puta silnijem bogom, vsedržiteljem i častnijem krstom zaklinjam, da svakomu piperu koji je vaš drugi brat tvrdu i sigurnu vjeru za godinu dadu, dokle vidimo što ćemo učiniti s domaćijema, izdajnicima i dušmanima koji klikuju turke na nas i koji rade da svu crnu goru i brda pod turski jaram podlože, kako što je prokleti Vuk Branković sve srpsko carstvo podložio. No... Evo naše sreće što se Turci na svaku stranu nadaju svojemu zlu na svoje kuće, kako i sami vidite. Sad valja, dakle, zaboraviti svaku drugu osvetu i svaki domaći inad i mrzost, a paziti slogu jedinstvo da svi jednodušno budemo spravni i gotovi za odbranu svoje vjere i svojega zakona i svoje dražajše slobode i ljubeznejšega roda i otečestva, ne štedeći naše krvi protiv svakoga ko bi htio našu slobodu pogaziti, i naše poštenje i slavu uničtožiti, ali da nikoga ne zadijevamo koji nas ne bi zađeli. Iako do potrebe bude, bit će crnogorci veselijim srcem gotovi da priskoče na pomoć vašu. No vas i svih molim i zaklinjam da pipere ne odbijate od nas. Jer ako njima ne bude vjere da s mirom mogu među vama dohoditi i s vama se družiti, ja neću ni na vas glave obratiti i oni koji bi njima išta učinio, učinit će mene i svemu narodu i bit će drug Ilije Piletića i Mušike Savova. A što čujem da neki nenavide Aleksije i popa Iliju, zato govorim da se svaki od njih prođe, ako što hudo učine, oni su podložni crkovnomu sudu i kastigu. Vpročem, Bogu vas preporučujući, ostajem vaš dobroželatelj. Cetinje, Ferfara, 13. 1828. Vladika Petar